Ovo je supa, ovo je čaj i ovo je keks. I svugdje je zastupljena jedna te ista začinska i ljekovita biljka. A o kojoj biljci se radi, pogledajte u nastavku videa. Lijep pozdrav iz cvjetne oaze. Kao što sam najavila, današnja tema je jedna biljka koja se koristi i u slanim i u slatkim jelima, a to je đumbir. S obzirom da sad planiram šta ću sijati, šta ću naklijavati, uskoro sezona opet počinje, sad je onako primirje pred buru i s obzirom da, kao što sam rekla, da će uskoro biti vrijeme naklijavanja đumbira, onda sam odlučila da napravim taj video da bih postaknula nekoga da možda počne s malo ozbiljnijim uzgojem ove zaista ljekovite biljke. Ko želi može pogledati video ako klikne na link gore, a ja ću i u opisu videa postaviti link o naklijavanju, kako se najjednostavnije i najsigurnije naklijava đumbir. Znači, današnja tema je đumbir. Nešto ću reći o ovoj biljci uopšteno, na šta pozitivno utječe, znači kod kojih bolesti i kao prevencija se može koristiti, ko ne bi trebao koristiti đumbir i na kraju u koja jela ide. Đumbir potječe iz jugoistočne Azije, znači Kina, Indija, i tamo se koristi u narodnoj medicini u ishrani već 5000 godina. Poslije su ga koristili i stari Grci i on se koristi sve do danas u ovoj našoj modernoj kuhinji kao preventiva, kao dodatak i kao pomoć u liječenju nekih bolesti. Đumbir se može kupiti kao rizom. Đumbir je korijen biljke koja voli vlažan malo zrak i toplotu. Znači, ovo su rizomi i ja obično ovo koristim. Može se kupiti recimo đumbir u prahu, bombone, čokolada, sušeni ili recimo kandirani, to je onaj ušećereni, ili recimo kapi. Mada kod kapi treba biti oprezan jer se vrlo lako može predozirati, a neke osobe trebaju voditi računa koliko da uzimaju ako uopšte hoće da uzimaju. Kod nekih bolesti, a o tom ćemo poslije, treba voditi računa i biti oprezan. Kako prilikom kupovine prepoznati svježe rizome đumbira? Svježi rizomi imaju svijetlu i glatku koru. Zato je recimo ako ste vidjeli sasvim svježi đumbir koji je tek izvađen iz zemlje, on ima bijelu koru i ta kora je toliko tanka da i ne izgleda kao kora. Kod starijih rizoma obično je kora prilično tamna i još ako je isušen, onda se vidi da je, da kažem, dehidrirao. Zato je rizome đumbira najbolje držati u frižideru. Ako recimo nemate svaki dan priliku da kupite đumbir i onda recimo imate priliku jednom u mjesec dana da kupite, možete kupiti veću količinu i staviti u zamrzivač. I onda naravno po potrebi uzimati. Prije nego što stavite recimo u frižider đumbir, odrežete, recimo upotrijebite koliko vam treba, onda ostavite malo vani da se onaj rez, da se malo prosuši i tek onda stavite u frižider. Kao i kod svih ostalih biljaka, ako se recimo biljka neka ili list, bilo cvijet, bilo plod isitni i dodaje nekom jelu, naravno da će aroma biti jača. Tako isto s đumbirom. Nije isto izrezati đumbir na kockice i izrendati ga. Kad se izrenda, onda je aroma puno jača. I kolika je dnevna doza đumbira? Dnevna doza đumbira je negdje od 2 do 4 grama. Glavni sastojak đumbira je gingerol. U engleskoj za đumbir kažu ginger, upravo zbog tog sastojka, i taj sastojak je zaslužan za tu jačinu, za tu ljutinu. A zaslužan je i za puno ostalih pozitivnih djelovanja na organizam. Pa da vidimo kako đumbir utječe na organizam. Prije svega, đumbir pospješuje lučenje tečnosti. Bilo to
pljuvačke u ustima, želučane kiseline, u debelom crijevu, sokova u debelom crijevu, žući. Znači, dobar je kod probave. Recimo, pozitivno djeluje na nadutost. I recimo, kod naroda se kaže lijena mu crijeva. To je upravo to. Znači, izlučivanjem, to jest lučenjem tih sokova pospješuje se probava i onda sve ide kako treba, znači nema zastoja. Što se tiče lučenja sokova, rekla sam da luči više žući. Žuć transportuje sve ono što preradi jetra. Znači, jetra preradi sve, izdvoji otrove i žuć nosi te otrove u debelo crijevo i onda se to izbacuje vani. Sad recimo, ko ima masnu jetru, ali ne onu uzrokovanu alkoholom, nego onu uzrokovanu prekomjernim jelom, slatkišima, za te osobe je dobro koristiti đumbir. I to je što se tiče te osobine da đumbir pospješuje lučenje sokova u organizmu. Đumbir je dobar i recimo kod mučnine. Pa recimo trudnice koje imaju jutarnju mučninu, ja vjerujem da većina majki zna šta to znači. Znači, jutarnja mučnina kod trudnica ili recimo kod putovanja, nekom je muka i kad putuje. Ili recimo kod hemoterapija. Hemoterapije su jako teške terapije i kao nuspojava dolazi do jakih mučnina. I u tim situacijama je dobro koristiti đumbir. I što se tiče sad raka, pomenuli smo rak, postoji studija koja je pokazala da kod pacijenata koji boluju od raka debelog crijeva, da đumbir igra veliku ulogu u sprječavanju stvaranja metastaza. Važno je naglasiti da đumbir ne može izliječiti rak ili metastaze, ali može uz ostale terapije u određenoj mjeri pomoći. Znači, đumbir sadrži i antioksidant, a o antioksidantima, koja je njihova uloga, kako djeluju, sam ispričala u prošlom videu, pa da se sad ne ponavljam, ko želi može pogledati video o sirćetu. Znači, ti antioksidanti sprječavaju da se šire te metastaze u debelom crijevu, a kao antioksidant djeluje jako pozitivno i na mozak. Znači, kod Alzheimerove bolesti spriječava dalje oštećenje ćelija. Studije su pokazale da đumbir pozitivno djeluje i na bakterije i na gljivice, pogotovo na Escherichia coli i kandidu. Đumbir je dobar i kod bolova, recimo koji ima jake migrene ili recimo kod bolesnika koji boluju od reumatskih bolesti, pogotovo od artritisa. Znači, tu se mora zaista malo duže koristiti, najmanje 12 sedmica 1 gram dnevno. I tek onda se može osjetiti poboljšanje. Pored svega ovoga, đumbir smanjuje pritisak i holesterol u krvi. Sad je vrijeme gripe, vrijeme prehlada i s obzirom da đumbir djeluje protivupalno, protivvirusno, pospješuje lakše iskašljavanje. Znači, kad popijete čaj, onda vam se ovdje zagrije kao kod čilija, recimo, ili kod hrena ili kod rotkve. Ako nekako na neki način uzimate, onda se to zagrijava i dolazi do lakšeg iskašljavanja šlajma. I sad na kraju da vidimo ko ne smije upotrebljavati, ko ne bi trebao, ko ne smije upotrebljavati i oni koji mogu upotrebljavati samo u dogovoru s ljekarom. Znači, postoje osobe koje su jako osjetljive na ovako jake biljke, na jake začine ili su recimo alergične. One ne trebaju uzimati ili početi s jako malom dozom i vidjeti sami da li im to odgovara ili ne. Đumbir u određenoj mjeri snižava pritisak, pa osobe koje recimo piju lijekove za snižavanje pritiska ne bi trebale uzimati jer se onda može pritisak drastično smanjiti, što naravno nije dobro. Osobe koje piju tablete za razrjeđivanje krvi, one ne bi trebale piti đumbir jer đumbir poboljšava cirkulaciju, u određenoj mjeri razrjeđuje krv. Osobe koje imaju dijabetes i koriste lijekove isto tako ne bi smjele koristiti đumbir jer đumbir u određenoj mjeri
snižava i reguliše šećer u krvi. Zato je najbolje svi oni koji piju određene tablete da se posavjetuju s ljekarom da li smiju ili ne smiju. I osobe koje nikako ne bi trebale koristiti ili u vrlo, vrlo malim količinama prvo probati pa onda koristiti su osobe koje imaju gastritis. Taj gastritis je svugdje onako kritičan. I na kraju da vidimo šta se može praviti od đumbira i kojim jelima se može dodavati. Najjednostavnije je recimo ljeti, kad je vani toplo, kad je vruće. Đumbir osvježava. Znači uzmete bokal vode, izrežete đumbir na kockice. To je najjednostavniji način kako možete upotrebljavati đumbir. Drugo što je u ovim zimskim danima aktuelno, to je čaj. Čaj se pravi tako da uzmete jednu kaščicu rendanog đumbira i zalijete vrelom vodom. To ostavite negdje 10-15 minuta da stoji. U to stavite, ako želite, malo soka od limuna i pijete. Što se tiče kuhinje, u kuhinji se đumbir koristi i za slana i za slatka jela. Može se koristiti recimo za jela s mesom, za jela s povrćem. Meni je recimo što sam ja nedavno prvi put probala supu od Hokkaido tikvice. U nju sam stavila đumbir i zaista je tako osvježavajuća jer Hokkaido tikvica ona nema baš neki okus karakterističan, poseban i đumbir stvarno daje svježinu. Recept za supu ću napisati u opisu videa, a sad da pokažem kako sam pravila kekse s đumbirom. Ja i muž obično kafu ne pijemo s šećerom, nego s suhim keksom. Zato sam ja odlučila da sad sama pravim keks i ovaj keks s đumbirom mi je idealan. Zato sam napravila 2 puta već i ovo je 3. put i ovaj put pravim s 3 mjere. Ja ću sad reći šta ide za jednu mjeru, a kao što vidite ovdje je kod mene sve puta 3, osim brašna, to ću morati još dodati. Znači, kako se pravi keks s đumbirom? Prvo pomiješamo 125 grama putra, 100 grama šećera i 1 jaje. To sve pomiješamo i kad se to sve izjednači, onda dodajemo 55 grama čokolade, tamne čokolade. Možete kupiti one kao kuglice, međutim ja to ne radim jer sve ono što se duže obrađuje, tu se opet stavlja dodatno koješta, tako da sam ja uzela običnu tamnu čokoladu i isjeckala jednostavno nožem. 225 grama brašna. U brašnu se doda pola kesice praška za pecivo, 1 mala kašičica sode bikarbone ili natrona i malo soli. Ono kako kod nas kažu na vrhu noža. I na kraju 1 kašičica čajna rendanog đumbira. Tu se sve pomiješa i onda se ostavi na hladno. I da donesem sad stijelu i da krenem s poslom. I ovo sad ide na hladno na nekih pola sata do sat vremena da bi se poslije lakše oblikovale kuglice. I evo, rednu sam uključila na 200 stepeni, pečenje gore i dole, otprilike negdje oko 10 minuta. Tijesto je nešto tvrđe, znači ovaj puter se stisnuo, tako da se mogu obrazovati kuglice. Sad kuglice uzmemo ovako malu kaščicu da otprilike da je mjera uvijek ista. Da su keksi uvijek iste veličine. Znači uzmemo tijesto, napravimo kuglicu i onda redamo u tepsiju na papir. I evo keks je gotov
Ja sam ga malo ukrasila s čokoladom za kuhanje, malo preko ukrasila s rendarnim kokosom. Naravno, vi možete ukrasiti kako želite, ima toliko puno mogućnosti, pa onda ukrasite sa onim što volite. Ako pravite više keksa, jedan papir možete koristiti za nekoliko tura. I to je bilo sve za ovaj put. Nadam se da vam se video svidio. Ako vam se svidio, ako smatrate da može nekom pomoći, slobodno ga podijelite, lajkajte. I ono što mi je najvažnije, ja se nadam da sam sa ovim videom podstaknula nekog da sljedeće godine razmišlja o ozbiljnom uzgoju ove fantastične ljekovite biljke. Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze.